Dobro jutro, balkanske dnevnici. Ovo će biti interesantan tjedan. Kreće nam Merkur retrogradno, imamo kvadrat Venere, Jupitera, Mars, Trigon, Pluton, svašta će nam se nešto dešavati. Anyway, danas mjesec dolazi do južnog čvora, u vagu. Kak je os čvorova prešla u os ovan vaga, južni čvor u vagi govori da je prestani koristiti diplomaciju kad diplomacija više ničemu ne služi. Znači, kad je to već prešlo sve mjere i granice i ono, daj počisti sa to. U vagi je Saturn egzaltiran. Sve je to okej, ono, i taj odnos prema drugoj osobi i to da mi imamo razumijevanja i sve. Međutim, Saturn uvijek zna kad postaviti granicu u vagi. I kak to vaga Venera radi? Ono što je najbitnije da spoji onu drugu stranu, a to je ovna, hrabro, da drži to što je rekla, a da bude mekana. I kad uspijemo ta dva polariteta spojiti, to je to. Druga stvar koju danas imamo, egzaktno, je Venera koja je u kvadratu s Jupiterom. Evo, ovo smo imali 11.6. egzaktno i imat ćemo ga ponovo. E sad, možemo gledati ovaj aspekt na dva načina. Puno trošenja, puno jedenja, ulaženje u afere, sve to stoji, sve stoji, velika očekivanja. Ali zakaj ne bi koristili Veneru u kvadratu s Jupiterom? Zapravo tome čemu ona služi. To je između ostalog potreba za velikom količinom entuzijazma, veselja, uveselite se, a opet da znate držati ovaj prostor, opet je to Venera vaga. Znam gdje mi je granica, umjerena sam u tome. Mislim, ja imam Veneru u kvadratu s Jupiterom, ono, ta potreba da sami sebe uveselite, da si priuštite, da si uzmete, to je okej. Okay. Dakle, to ne bi napravili sa finim prijateljstvom, lijepim razgovorom, lijepim putovanjem. To je isto način da iskoristimo i da znamo gdje nam je prava mjera. Okej, okay. Budite si dobri. Ćao!